velikoj većini jedinica lokalne samouprave Osječko-baranjske županije čelni ljudi nisu izabrani u prvom krugu. Takva je situacija po pitanju župana Osječko-baranjskog. 2. lipnja snag će odmjeriti kandidat koalicije HDZ i HSP Ante Starčević, Goran Ivanović, te aktualni župan HDSSB-u Vladimir Šišljagić. Ivanović je u prvom krugu osvojio 22,73% glasova birača, a Šišljagić 40,86%. Kome će pripasti većina u županijskoj skupštini također je neizvjesno. Prvi neslužbeni rezultati su poznati, zna se tko je prešao izborni prag, no podjela vijećničkih mjesta ovisit će između ostalog i o raspodjeli mandata predstavnicima srpske nacionalne manjine, jer SDSS nije prešao prag. I u HDZ-u i u SDP-u mišljenja su, kako je kampanja pokazala, da je HDSSB svima nepoželjan kao partner, te da će teško prikupiti potrebnu većinu. U drugi krug lokalnih izbora za gradonačelnika Osijeka idu Krešimir Bubalo i Ivica Vrkić. Bubalo je dobio 36,18%, dok je Ivica Vrkić vrlo blizu sa 27,87% glasova. Zadovoljan sam jer kad sam prespavao noć i usporedio brojke, vidio sam da su 2/3 naših građana svojim glasom poduprli ideju da se promijeni vlast u Osijeku, rekao je Vrkić. Zahvalio se građanima, ali i svim političkim partnerima koji su stali uz njega u prvom krugu, kao i istomišljenicima koji će mu se priključiti u drugom krugu lokalnih izbora. U utrci stranaka za gradsko vijeće Osijeka najviše mandata dobiva HDSSB 13, drugi SDP s 8 vijećničkih mandata, a treći HDZ sa 6. Nezavisna lista Ante Đapića osvojila 8,93% glasova, te sukladno tome 3 vijećnička mandata kao i laburisti. Kandidacijska lista grupe birača, čiji je nositelj Miroslav Šimić, dobila je 5,10% glasova, odnosno 2 vijećnička mandata. Od ostalih osječko-baranjskih gradova jučer je pitanje gradonačelnika riješeno u prvom krugu samo u Valpovu. Tamo je pobjedu odnio dosadašnji gradonačelnik Leon Žulj. Na drugom mjestu ostaje HDSSB-ov kandidat Robert Pejak. U Belom Manastiru drugi krug bitke za gradonačelnika ulaze sadašnji gradonačelnik Ivan Doboš i kandidat HDZ-a i HSU-a Davorin Bubalović. U Donjem Miholjcu drugi krug idu HDZ-ov kandidat i dosadašnji gradonačelnik Stjepan Viduka i HDSSB-ov Zoran Kovač. U Belišću u trci ostaju HDSSB-ov Dinko Burić i HDZ-ov Dinko Huis. U Našicama u drugom krugu za povjerenje birača natjecat će se dosadašnji gradonačelnik HDZ-ov Krešimir Žagar i HDSSB-ov Hrvoje Šimić. Đakovčani će svojeg gradonačelnika izabrati 2. lipnja u drugom krugu izbora. Mladi Jasenko Ivanetić, kandidat HDZ-a i koalicijskih partnera, pomutio je računicu dosadašnjem gradonačelniku HDSSB-ovom Zoranu Vinkoviću, dobivši u prvom krugu više glasova od Vinkovića. Ivanetić je osvojio 32,36% glasova, a Vinković 31,56%. Ivanetić s partnerima vodi i na listi za gradsko vijeće Đakova, gdje je osvojio 32,17% glasova, a Vinković 27,43%. Na medijskoj konferenciji Ivanetić je zahvalio građanima na potpori. Tijekom naredna 2 tjedna nastavit će i dalje voditi dostojanstvenu i iskrenu kampanju koju su ljudi, kaže, prepoznali. Napominje da nikakvih slavlja nije bilo, niti će ih biti ako 2. lipnja postane gradonačelnik, jer nisu vremena za slavlje. Nema mira u Osječkom gradskom vrtu nakon turbulencija oko ishitrene i bespotrebne smjene trenera Stanka Mršića 2 tjedna prije kraja prvoligaškog prvenstva. NK Osijek ipak je osigurao ostanak zahvaljujući raspletu ostalih utakmica 32. kola. Novi skandal izazvao je Ivica Šimunec, roditelj Osijekovog juniora Andreja, koji je navodno nezadovoljan tretmanom prema svom djetetu, brutalno pretukao trenera juniora Ivicu Kuleševića. Kulešević je završio i na hitnoj, a u slučaju obavještena policija. Nemili događaj šokirao je sve u gradskom vrtu. Sportski direktor i VD trenera Miroslav Žitnjak rekao je kako će se ispitati cijeli slučaj, stati u zaštitu svih trenera te poduzeti mjere kako se ovako što više ne bi moglo dogoditi. Za sutra nam prognostičari najavljuju djelomice sunčano vrijeme s promjenljivom naoblakom. U noći i ujutro kiša mjestimice na sjevernom Jadranu te u gorskim i središnjim područjima, a poslije podne i navečer lokalnih pljuskova i grmljavine može biti i drugdje, posebno u Dalmaciji i Slavoniji. Puhat će slab i umjeren jugozapadni vjetar. Najniža jutarnja temperatura zraka kretat će se od 8 do 13, najviša dnevna uglavnom od 17 do 24 stupnja Celzijeva.